Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Danas živimo u svijetu gdje svaki dan čovječanstvo čuje neku lošu vijest. Ali ja sam sretan što danas možemo da otvorimo ispred sebe Bibliju i Biblija je knjiga koja je prepuna dobrih vijesti. Vijesti koje čovjek treba da čuje. Da je Bog tako ljubio ovaj svijet, da je dao svoga jedinorođenoga sina, da svatko tko u njega vjeruje da ne pogine, nego da ima život vječni. Dobra vijest je i to da Bog želi da oprosti našu prošlost, da poništi našu prošlost, da u sadašnjosti dobijemo prijatelja, a budućnost da bude svjetla. Jer on je pravo svjetlo koje osvjetljuje svakog čovjeka. Dragi prijatelji, mi proučavamo svaki petak Ivanovo evanđelje. Zadnjih nekoliko tjedana govorili smo o Timota, govorili smo o Nikodemu, čovjeku koji je došao kod Isusa u ponoći, Nikodem koji je bio ugledan čovjek. Prošli put smo govorili o ženi koja je bila neugledna, Samarijanka, s kojom je Isus razgovarao. A sada ćemo danas govoriti u petom poglavlju. Pogledajte kako je posloženo. Treće poglavlje je poglavlje gdje Isus razgovara sa Nikodemom. Četvrto poglavlje je poglavlje gdje Isus razgovara sa Samarijankom. Peto je poglavlje gdje Isus obnavlja jedan uništeni život koji je 37 godina svaki dan živio u mizeriji. Htio bih da, ako imate svoje Biblije, da ih otvorite zajedno sa mnom. Evanđelje Ivanovo, peto poglavlje, kaže ovako. Potom, prvi redak, potom je bio židovski blagdan i uziđe Isus u Jeruzalem. U Jeruzalemu je kod ovčih vrata ribnja koji se zove hebrejski Betesda, a ima pet tremova. U njima je ležalo veliko mnoštvo bolesnih, slijepih, hromih i uzetih. A ondje je bio jedan čovjek koji je 38 godina bio bolestan. Kad ga vidi Isus gdje leži i dozna da je već odavno bolestan, upita ga: želiš li da ozdraviš? Bolesnik mu odgovori: Gospodine, nemam čovjeka da me spusti u ribnjak. Kad se zaljulja voda, tada dođe drugi, ulazi prije mene. Sada mu Isus reče: ustani, uzmi svoju postelju i hodaj. Odmah ozdravi taj čovjek, uze svoju postelju i hodao je naokolo. Pogledajte, kaže, kada je bio blagdan židovski. Za vreme blagdana u Jeruzalemu židovi su uvijek htjeli doći da prisustvuju hramskoj ceremoniji. U hramu su bili veliki svećenici, farizeji. U hramu su bili oni ugledni građani koji su uvijek htjeli da se slikaju tu u prvim redovima. Ali Biblija nam kaže za vreme tog blagdana Isus ne odlazi u hramu. Isus odlazi na jedno mjesto koje se zove Betesda, gdje je bio bazen, ribnjak, kod ovčih vrata, točna opisana lokacija. I kaže, tu su živjeli bolesnici. Ali zašto su ovi bolesnici bili ovdje? Zato što su židovi, farizeji, otišli daleko od Boga i počeli su se služiti lažima. Židovi su vjerovali jedinog pravog Boga, Boga koji čini čudesa. Kada je Ilija molio dijete udovice, je uskrsnulo. Kada su proroci činili čudesa, sam jedan Mojsije činio čudesa,
Ali to je bilo vreme kada je židovski narod imao prave sluge gospodnje. Ali kada su te sluge gospodnje otišle i kada su došli vukovi u ovčim kožama, tada su oni isto tako htjeli predočiti narodu da Bog još čini čudesa. I počeli su se služiti lažima. Raširili su jedno vjerovanje da anđeo gospodnji dolazi, silazi u vodi, kada se voda razmuti, kada se voda razdviže, pokrene, tada koji bolesnik prvi uđe unutra, taj je onaj koji će biti zdrav. Ali pogledajte što su oni činili. Betesda kod ovčih vrata je bila u podnožju tu kod hrama. Ali oni sa visine cijevima su puštali vodu. I tako da voda, normalno kada dolazi sa višljeg u nižeg područja, putem gravitacije, putem snage, ona se počinje pokretati. Počinje se uzburkavati. I sada bi netko rekao, zašto su židovi to činili? Zašto su svećenici to činili? Zato što nisu vjerovali u Boga. Mi moramo danas postaviti i ovo pitanje. Zašto danas određene crkvene organizacije promoviraju laži pod nekakvom božanskom istinom? Zašto? Zato što čovjek kada ne vjeruje iskreno u Boga, taj čovjek misli da mu je sve dopušteno. I sada pogledajte tamo, bio je taj čovjek jedan od mnogih. Isus dolazi kod njega. Kaže, bio je čovjek. Znate što su židovi svećenici? Da li znate što su oni razmišljali? Što su oni govorili o tim bolesnim ljudima? Sprdali su se s njim. Govorili su, pogledajte što grijeh čini, ovi su najveći grešnici. Ali Bog ima milosti za njih. Ako se vode razmuti, ko prvi uđe, taj će biti zdrav. Puštali su vodu. Poigravali su se njihovim patnjama. I Bog je to vidio. Bog uvijek vidi kada čovjek pati. Jer mi smo spremni osuditi drugoga, uprati prst i reći, grešan si i zbog toga si bolestan. Znate, bolest je posljedica grijeha, ali moramo biti realni u našem govoru. Ne svaki grijeh rezultira s bolešću i nije svaka bolest povezana grijehom. Ono u suštini svako zlo, svaka bolest, svaka suza, svaka nepravda je rezultat grijeha. Ali apostol Pavao je bio bolestan, kaže da je imao trn u tijelu, da je molio Boga, Bog mu nije ga izlečio. Dragi prijatelji, pogledaj što Isus čini. Isus dolazi kod ovog čovjeka i kaže, da li želiš biti zdrav? Dok su drugi ljudi gledali u tom čovjeku teološki problem, Isus je vidio čovjek koji ima potrebe. Ne znam da li možete pogledati što se zbiva sada, kada teolozi sjedne iz ove religije, iz one religije, pa dođu i sociolozi, pa dođu i psiholozi, pa na kraju skupe se i oni gledaju problem koji je u društvu. Problem u društvu je vrlo jednostavan. Čovjek nije spreman prepoznati čovjeka u onom drugom ljudskom biću, nego čovjek prepoznaje posao sa druge strane, da ja sada zbog toga što sam diplomirao kao psiholog, psihijatar, teolog, ja imam čovjeka i čovjek je predmet gdje ja mogu prakticirati svoj posao. Isus nije vidio čovjeka gdje bi on mogao prakticirati svoj posao. Isus je vidio čovjeka koji ima potrebu, čovjek koji ima potrebu da neko pokaže svoju ljubav prema njemu. Zašto su danas naše
institucije, da li se govori o crkvenim institucijama ili nekim drugim sociološkim sociološke udruge neefikasne zbog toga što profesionalno kaže mi obnašamo svoj posao. Što to znači profesionalno? Kad dođem doma, posao za mene završava, taj koji je tamo u bolnici prestaje njegova realnost za mene u onom trenutku kada ja izađem iz te prostorije. Ali to nije bilo slučaj sa Isusom Kristom. To ne smije biti slučaj sa kršćanstvom. Mi olako pozivamo ljude svojim rečima, dođi, ja ću ti pomoć, ali kada čovjek se odazove tom pozivu, mi sa svojim tijelom, možda ponekada ne svojim govorom, ali sa svojim reakcijama, gradimo zid i kažemo do ovdje. Jer kažemo, ovaj previše smrdi, zašto da ga primim doma kod sebe? Ovaj je previše neugledan, zašto da me drugi vide ako sam pored njega? Ovaj je ovakav, onakav, ja živim u svom svijetu, ali pogledajte, Isus je došao i napustio je svoj svijet i zakoračio je u svijet malenih ljudi koji su ležali u bolnicama, odbačeni. Krist je zakoračio u tvoj i moj svijet. Zašto smo mi danas neefikasni? A imamo više resursa od prve crkve. Pišemo knjige, izdajemo naslove, prodajemo bestsellere. A s druge strane sve smo siromašni zato što ovo je odgovor, dragi prijatelju, nemamo Duha Svetoga. Nemamo zajedništvo s Bogom. Živimo u svijetu u kojem Bog nije na prvom mjestu. Kaže, čovjek je došao tamo i bio je bolestan. 38 godina je bio bolestan. Ispričavam se, prije toga sam malo rekao, malo prije 37, ali kaže 38 godina. Zamisli kako je teško kada nemaš prijatelja da tu ruku pruži. Zamisli kako je teško kada svatko dolazi da pokaže drugima da ti si problem društvu. Zamisli kako je teško da živiš i da se osjećaš da si ti višak u ovom svijetu. Da proklinješ dan kada si se rodio. Da gledaš mudrace sa sobom kako mudruju. Jedno govore, a drugo čine. I odjedno me tu dolazi. Ulazi u tvoju mizeriju. I kaže, da li želiš da budeš zdrav? On kaže, gospodin, nema čovjeka da me spusti u ribnik. Nema čovjeka. Mnogi bolesnici bi mogli danas ponoviti ove riječi, ali doslovno, nema čovjeka. Nema čovjeka. Ne znam da li ste se možete sjetiti kada je Diogen jednog dana izašao van sa lampom, sa svetiljkom, na ulici. I drugi su filozofi rekli, što je Diogene, što radiš? A on ide i traži nešto. Kaže, tražim ljuda, tražim čovjeka. Nema čovjeka. Vrlo je teško da pronađeš čovjeka prijatelja, manipulanta, bludnika, koristoljubca, politika. Nije lako. Ima ih u izobilju. Ali čovjeka koji poznaje Gospoda Isusa Krista, koji je pun Duha Svetoga, pun ljubavi, teško se može danas takav čovjek pronaći. Ali bi ja htio da ti budeš taj čovjek, dragi prijatelju. Da budeš ti ta žena koja će stati i reći, ja želim živjeti sve to pred mojim Bogom, pred mojim Tvorcem, pred mojim Stvoriteljem.
Gospode, uzmi moje ruke, uzmi moje noge, uzmi moja usta, ohrabri, posjeti, pomogni svima onima koji leži u svojoj mizeri. Kaže Gospodine, nema čovjeka, kada se vode razmuti, netko drugi uvijek prvi dođe. Dok ja dođem, već je sve gotovo. Kad mu Isus reče, ustani, uzmi svoju postelju i hodi. Odmah ozdravite čovjek, uze svoju postelju i hodaju je naokolo. A taj dan bio subot. Zato rekoše Židovi onome što ozdravi, subota je, ne smiješ nositi svoju postelju. On im odvrati. Koji me izseli, reče mu, uzmi svoju postelju i hodi. A on ih zapita. Tko je taj čovjek koji ti reče, uzmi svoju postelju i hodi? Isceljeni nije znao tko je bio, jer se Isus bio sklonio. Ondje je na njime bilo veliko mnoštvo ljudi. Posle ga zateče Isus u hramu i reče mu, eto, ozdravio si, ne greši više, da ti se ne dogodi nešto gore. Kada ode čovjek i jave Židovima da je ono bio Isus koji ga je iscelio. Zato su Židovi progonili Isusa jer je to bio učinio u subotu. Isus im izjavio. Otac moj neprestano djeluje danas kao uvijek i ja tako radim, zato su još više gledali Židovi da ubiju Isusa. Jer ne samo da je prestupio subotu, nego se i Bogom nazivao, nego Boga je nazivao svojim ocem i time se pravio jednak Bogu. Pogledajte, Isus kaže, ustani i hodaj, uzmi svoju postelju. Kada je Isus progovorio, uvijek onaj koji ga je čuo, mogao je da čuje božanski glas. Ovaj čovjek ustao je u tom trenutku i počeo je hodati. Prijatelji, da li vjerujemo da evanđelje je božanska istina? Malo kasnije će Isus reći svojim učenicima, svi vi koji vjerujete i oni koji će uzvjerovati po vas, ako živite čisto i sveto i tražite Božje lice, što god zamolite, da će vam se, polagat ćete ruke na bolesne, oni će biti zdravi, molit ćete na bolesnicima i Bog će ih dizati. Znate, ovaj čovjek je doživio potpuno isceljenje. Jer Isus ga je potekao. Kasnije čitamo, kada je Isus bio sahranjen, kada je uskrsnuo, kada je uzišao na nebo. Bio je isto tako hrom čovjek koji živi, koji sjedio pored hrama, pored krasna vrata, i došao je Petar i Ivan, čovjek je potražio od njih nešto novaca, a Isus kaže, a Petar kaže, srebro i zlato nemamo, ali to što imamo, to ti dajemo. Ustani i hode. Ali neko će reći, ali zašto danas sluge Gospodnje to ne mogu činiti? Pa nije problem kod Boga, problem je kod čovjeka. Čovječanstvo se danas zaljubilo u grijeh, a tražimo da sveti Bog djeluje kroz nas. Misli su nam prljave, oči gledaju prljave stvari i htio ne htio. To je kao da uđeš namjerno u nekoj prostoriji gdje ima jako puno prašine
I kada uđeš u tu prostoriju gdje ima puno prašine, kao da želiš reći, pa čuj, ja nisam htio da sad da se zaprljam. Pa kada bi se trebao ući u tom prašnavom, prljavom prostoru? Mi danas hranimo se pornografijom, mi danas hranimo se prljavim govorima, babskim pričama, ne čitamo Božju riječ, trudimo se da idemo na neko hodočašće negdje, a s druge strane dok hodamo prema tamo, razmišljamo o bludu, razmišljamo o krađi, razmišljamo kako da prevarimo nekoga, ne opraštamo, u srcu dajimo grijeh i s druge strane kažemo, pa ja se molim, ali Bog ne daje. Pa normalno da Bog neće dati, zato što Bog se drži na strane od onog što je nečisto. Ali kako da budem čist? Prestani gledat prljave stvari. Pazi se s kim provodiš vreme. Ako provodiš vreme s Bogom, tada ćeš poprimiti od Boga božansku narav i Duh će Sveti prebivati u tebi. Ali ako ti svaki dan živiš u grijehu, nećeš moći reći uzeto me ustani i hodam, nego ćeš samo prodavati babske priče, imat ćeš govor teorije. Znate što je jednog dana Toma Akvinski rekao papi, kada je papa primio Toma Akvinskog u Vatikanu? Toma Akvinski je došao, a papa se hvalio i rekao je, Toma, jer vidiš koliko zlata i srebra ja imam ovdje, ne mogu reći kao ja, ja kao prvog papu Petra, srebro i zlato nemam. Toma Akvinski vrlo mudro, tihim glasom rekao je, istina je da ne možeš reći srebra i zlata nemaš, ali istina je da ne možeš reći u imenu Isusa Krista ustani i hodi. Mi smo danas izgubili silu i snagu. Vidim koliko danas ljudi koji propovedaju evanđelje žive nemoralno, ali uz pomoć sotonske snage prodavaju pod božanskom istinom isceljenje. Pa kažu napravi ovo, napravi ono, napravi ono. A dok Biblija čisto i sveto zagovara jednu jedinu istinu, kaže Isus mu, kaže ustani i hodaj. Ustani i hodaj. Bilo je snage u tome. Zašto danas čovečanstvo nema snagu, božansku snagu? Zato što previše smo se oslonili na ljudsku mudrost i na ljudsku pokornost. I tu želimo da nađemo izvor zamjene za ono što je pravilna stvar. Čovjek ozdravi, želi biti zdrav. Bog želi da ti bude zdrav, ali ponekad nas ostavlja. I po 38 godina da sjedimo, ne zbog toga što nas mrzi, nego zbog toga što čeka pravi trenutak, da vidi kada će nam biti srce najspremnije da prihvati božansku istinu. Jer Bog se ne zanima najviše za ljudsko tijelo. Bog se zanima najviše za ono što je neraspadljivo, a to je tvoja duša, tvoj duh. To si pravi ti. Jednog dana staćeš pred Bogom i nećeš ništa manje biti čovjekom nego što si sada. Nego ćeš biti puno više čovjekom nego što si sada. Jer ćeš upoznati svoju pravu narav, pravu osobnost. Kaže, ustani i hoda. I čovjek ustaje i hoda. Dragi prijatelji, dragi brate, dragi sestri, Bog i danas može učiniti čudesa. Traži njegovo lice, on je tvoj iscelitelj. Drugi kršćani se mogu moliti za tebe, ali iseljenje ne dolazi kroz čovjeka, iseljenje dolazi kroz Boga. Iseljenje.
dolazi kroz Boga. I zato uvijek slava odlazi njemu. Sjećam se u Makedoniji prije par godina došao mi jedan iz Hrvatske i iseljivao je ljude s pogledom. Kad sam ga vidio na televiziji sa debelim lancima, to nije sluga gospodina, to je sotonski sluga. Ali što je, kažu, pa ja sam doživio iseljenje. Znate što kaže jedan moj prijatelj koji isto tako iseljivao ljude? Kaže, izrečio bi od jednu stvar, umrli bi od druge. Đavao ti je spreman pomoći da ti zaceli tijelo samo ako može da baci tvoju dušu u pakao. On je spreman to da napravi, jer tu živi 100 godina, a dolazi dan kada ćeš biti pred Bogom vječno. Znate što Biblija govori o Starom Zavetu za takve iseljitele? Sjećate se Mojsije, kada je Mojsije došao i kada je Mojsije bacio pred faraonom za štap. Što su napravili? I drugi vračari su uzeli i bacili su štapove i njihovo se pretvorilo u zmije. Vizualno je Sotona demonstrirao znakove čudesa, ali to nije bilo od Boga. Dragi hrvatski narodi, dragi prijatelji, nemojmo se igrati s duhovnim stvarima. Čitajmo Sveto pismo. Nemojmo olako se pustiti u ruke nekome koji kaže ja ću te iseliti. Pa vidim ljudi zove, odlaze, traže, ali sve to ih ne poznaju Boga. Apostol Pavel kaže, mnogi će doći, ali neka dođe i anđel s nebesa. Ako anđel ne propoveda ovo evanđelje, što je ovdje zapisano, kaže Pavel, to nije Boži anđel. To je anđel tame koji se pretvorio u anđelu svjetlosti, da bi mogao prevariti čovjeka. Ako si bio kod nekog iseljitelja koji ne čita Bibliju, koji uzima slavu sebi i platio si mu, stavio si svoj život u ruke Sotona. I vjeruj mi, i tijelo, i duša, i duh su u opasnosti. A makar sad se osjećaš dobro, đavo nikada ne daje kredit tako jeftino. Đavo nikada ne pruža pomoć. On uvijek navlači čovjeka da zagrize njegov mamac. Ali na kraju počeo koštati život. Ja nisam spasitelj. Ja nemam nikakvu, ja nemam moć. Ja sam ovdje da ti kažem da ti možeš pronaći pravoga koji ima moć, a to možeš pronaći u svoju sobu kada padneš kod njega. I tada ispovedi svoje grijehe njemu, ne čovjeku. Njemu! Razgovaraj s njim. Traži, očisti prvo svoje srce, traži da živi sveto pred njim. I vidjet ćeš djelovanje Božje u tvome životu. Vidjet ćeš čuda gospodnja u tvome životu. Vidjet ćeš kako umorno tvoje tijelo se obnavlja, jer duh, duša dobijaju odnos sa Bogom. I tada ćeš moći reći, kao što je Izaja rekao, mladiću se more i malakšaju. Postuću, padaju, mladi ljudi. Ali oni koji se u Jahve uzdaju, snage im se obnavlja, krila im rastu poput orlovima, trče, hodaju i ne more se. Ali pogledajte sada što se događa. Kaže, taj dan je bio subota, taj je čovjek ustao, bio radostan. Zamislite, taj dan kad se taj čovjek probudio, sigurno bilo tiško, sigurno je rekao, joj, opet još jedan dan mizerije. Ležao je nepokretno. I odjednom, neko dolazi i kaže, ustao. I čovjek ustao. I voda. I život mu bio radostan. Tada Bog pohađa čovjeka. Često puta to on napravi kada čovjek najmanje očekuje da mu Bog promijeni život. Možda danas ne očekuješ nikakvu dobru vijest, ali ovo je dobra vijest. Sve je Bog stavio u tvojim rukama. Ako nemaš novi zavjet, nazovi, poslat ćemo ti besplatno novi zavjet.
i da uzmi sve to u svojim rukama. Čitaj. Traži Božje lice. Ako ne znaš čitati, potraži netko da ti objasni evanđelje. Imaj odnos s Bogom. I Bog će ga promeniti. I kaže sada, a taj dan bio subota, zato rekoše Židovi, nije dobro da ustaješ. Pogledajte, subota je, ne smiješ nositi svoju postelju. S druge strane, ja mislim da su htjeli reći, ne smiješ ustati, leži dole, umiri ovdje. Da, mi vrlo lako govorimo drugome što treba činiti kada druge u nevolji. Ali kada smo mi u nevolji, spremni smo prekršiti svako pravilo samo da bi došli do ono što se zove radost, sreća, zadovoljstvo. Ali kada netko drugi pati, kada netko drugi prolazi kroz nevolju, tada mi kažemo, mora se držiti ovih pravila. Pogledajte koliko su ovi Židovi bili bahati, prokleti. Ali ne moramo se čuditi. Jedan pravedni je došao na zemlju i razapeli su ga. Ne znači da ako neko je svećenik, da je on dobar čovjek. Ne znači da ako neko je siromak, da je dobar. Ne znači da ako neko dobar, da je dobar čovjek. Znate, Pavao, apostol, kaže, nema dobroga na zemlji. Ako čovjek ne živi sa Bogom, on može biti dobar glumac. I ništa drugo. I ništa drugo. Ali ja i ti možemo slagati Boga. Ali kad Boga lažemo, Bog se samo smije, jer tako može da tvorac u nevezu da bude izmanipuliran od nas koji mislimo da smo pripremljeni. I kaže, o, ovi ljudi, ovom čovjeku, ostani, leži dole, ne smiješ ići nigdje. Vrlo je lako dati savjet gladnome dok ti je stomak pun. Ovi ljudi nisu mogli shvatiti što to znači biti bolestan, nisu proveli toliko godina na zemlji. Ali Isus je mogao shvatiti zato što je to bilo njegovo dijete. Roditelj koji vidi svoju kćerku, svog sina, kako pati, taj roditelj zna što to znači da patiš i na svom srcu. Ali netko tko je u školi diplomirao teologiju, psihologiju, sociologiju, medicinu, taj čovjek ne može razumjeti onoga koji pati ako sam nije prošao pati na zemlji. Zato, ako vidiš netko tko prolazi kroz nevolje, nemoj mu odmah očitati lekciju, nego budi pored njega, sjedi, razgovaraj s njim, saslušaj ga, jer ti ne poznaješ svijet u kojem on živi. Budi zahvalan što nikada nisi imao to. Budi zahvalan što nikada nisi bio na njegovom mjestu. Ali nemojmo biti brzi na riječi. Da mi sada moramo reći što činiti. Jer često puta ne znamo što činimo. Često puta povradimo te ljude. I još ih bacimo dublje u beznađe. Ovi Židovi su gledali uvijek kako bi dotaknuli džep čovjeka i novčanik čovjeku, ali Isus je htio dotaknuti srce čovjeka. Pogledajte, u prvom stoljeću Isus je rekao, sve ste dobili besplatno, dajte besplatno. U 21. stoljeću mi danas dobro unovčavamo crkvene rituale,
mračni srednji vijek je bio vijek u kome crkva je prodavala molitve za umrle, molitva za zdravlje, molitva za oprost grijeha, krštenje, vjenčanje i za to je bio mrak. Jer narod nije čitao Bibliju. Ako trebaš nekome da platiš, da bi on to izvršio na tebe, da bolje ide i pronađi nekog vjernika i na ulici iskreno se pomoli nad tobom i bit će više koristi, jer Bog nema profesionalca u svojim radovima. Bog ima sinove i kćeri koji ljubi iskreno Boga. Ja želim da shvatiš, dragi prijatelji, da je vrlo ozbiljno da sam proučavaš Bibliju, jer tada neće moći nitko da manipulira s tobom. Ali sve dok ostavljaš da netko drugi čita umjesto tebe, svatko će moći manipulirati. Ali ovo je prevažno, ovo je preozbiljno, ovo je preodgovorno. Ovo se tiče tvoje vječnosti, uzmi stvar u svoju ruku i počni tražiti da činiš ono što je ispravno. Jer svijet je nemilosrdan. Svijet je nemilosrdan. Đavao je nemilosrdan. Đavao je okupirao cijeli hram. Pogledajte. Tko je sjedio na prestolju u hramu? Pa vuk u ovčoj runi. Veliki svećenik, velika kapa, zlatni prsten na ruci, štap u ruku. Stoji on tu i mudruje, kaže čovjeku, sjedni ti dole, ne smeš ustati. Umre ovdje danas je subota. O, da ga pitam da mu je sin bio tamo, da li bi tako rekao, ili da je on bio tako, da li bi to rekao. Ne, ali to se... I to se odnosilo na njegov novčanik. Sad neki mladić iz Nazareta, rodio se u Betlehemu, dolazi i govori sasvim nešto drugačije. Sasvim ono što je drugačije od prakse koja je ustanovljena u hramu. I on govori da hram više nije zgrada, nego da hram je ljudsko tijelo. On govori da slava Gospodnja više nije u oblaku, u svetilji nad svetiljom, nego da tu slava Gospodnja se vidi kada netko je spreman da daje čašu vode umornome, kada je netko spreman da pruži ruku bolesnome, tada slava Gospodnja se objavljuje. To je bila revolucija uma, duše, srca. Takva revolucija je potrebna i danas, dragi prijatelju. Ali tko će govoriti? Ti trebaš govoriti. Ja da govorim. Ako smo više, i ako podignemo svoj glas za istinu, ali ne samo govoriti, nego i činiti, da živimo u svetosti, da se okanimo prljavih stvari, bluda, krađe, babskih priči, ogovaranja. Ako svaki dan provodimo vreme s Bogom, Bog će izliti svoga svetog duha na svakoga od nas i da ćemo moć doći reći, ustani i hodaj. Sjećam se jednog dana kada sam došao kod jedne žene koja je trebala ići na operaciju. Još smo bili studenti, tek na početku mog hoda sa Bogom. Trebala ići na operaciju, imala je rak. Došli smo i pomolili smo se za nju, nas nekoliko. I rekli smo, Gospode, upotrebi liječnike jer Bog je stvorio i medicinu. I Bog daje mudrost liječnicima. I mi smo molili, Gospode, daj mudrost liječnicima. Ali rekli smo, Gospode, prema tvojoj riječi, kako je zapisano u Jakovljevoj poslanici, mi je pomazujemo uljem i molimo za iseljenje, ali ne bude tvoja volja, ona je ošla na operaciju. Stavili su anesteziju, prije su trebali rezati, probudili su je, jer nije više bilo tumora. Došla je sva nasmijena. Liječni su bili zbunjeni. Jedna druga gospođa, ruka je bila paralizirana.
došla je na sastanak, liječnik je otpisao, jer metastaza je bila po cijelom njenom tijelu. Te noći je došla i predala je svoj život Bogu, nismo ni molili za isceljenje. Idući dan je ustala, ruka je bila potpuno zdrava i od 98. godine, kada se to dogodilo do dan danas, ta je žena živa i zdrava. 6 mjeseci kasnije njena liječnica, kada je vidjela, bila je iznenađena jer mislila je da treba do sada biti mrtva. Ali kada čovjek je spreman istinu otvoriti svoj život Bogu, Bog uvijek je spreman blagosloviti čovjeka. I Isus razgovara s tim čovjekom i kaže Isus tom čovjeku, idi i nemoj više grešiti, da ti se što gore ne dogodi. Nije to pretnja, grijeh uvijek donosi zlo čovjeku. Grijeh je uvijek sjeme koje zasadiš u svom životu i ono donese plod, a plod grijeh razara. Zato su Židovi progonili Isusa, jer je to učinio subotu. Isus im izjavi, Otac moj ne prestane raditi. I kaže, htjeli su ga ubiti. Židovi su mislili da ako drže subotu, sve će biti dobro. Isus kaže, ako pogrešiš bilo koju zapovjed, ako promašiš na bilo koju zapovjed, ti si pao. Drugi prijatelji, želim te pitati danas. Se spremno poznati Krista kao svog spasitelja. Jer prolaziš kroz nevolju, osjećaš da drugi manipuliraju s tobom, a reci, dosta, uzimam stvari u svoje ruke. I reci upravo sada, Bogu, dragi Gospode, dolazim pred tvoje lice, molim te, oprosti moje grijehe, dajem te svoj život, uđi u moje srce, vidiš moju bolest, moje probleme, moje uznemireno srce. Pomozi mi, Gospod. Molim te. U Kristovo ime. Amen. Tri prijatelji, proučujte svoju Bibliju. Nemojte vjerovati na sve što vam ja kažem. Zato je Bog i dao vam glavu. Ne samo da radimo dobru frizuru, nego i da razmišljamo. Proverite svaku informaciju koja dolazi od mene ili od bilo kog drugog čovjeka. Ali ovdje je istina. Mi proučavamo Bibliju svaku nedelju u 19 sati u Hotelu Valdemir. Ako nas ima više koji želimo pripojati evanđelje, ova zemlja će doživjeti susret sa Bogom. Zato, svaka nedelja 19 sati u Hotelu Valdemir, proučavamo Sveto pismo. Ako si tu u blizini, dobrodošao si. Svaka subota, 19 sati, u Belom manastiru, isto proučavamo Sveto pismo. Ako si iz ovog kraja, dobrodošli ste. Svaka nedelja, 17 sati, u Vukovaru, u Borovom naselju, na Borovskoj cesti ili ulica 12 Redarstvenika, svaka nedelja u 17 sati proučavamo Sveto pismo. Ako si odavde, dobrodošao si. Dragi prijatelji, nema ljepšega nego kada shvatiš da Bog može upotrebiti tvoj moj život. S tim riječima,